A sa splitskog željezničkog kolodvora krenuo je jutros prvi ovogodišnji Zeko Ekspres. U društvu Zeca vozili su se vlakom članovi udruge roditelja za djecu najteže tjelesne invalide i djecu s teškoćama u razvoju Anđeli. Sve je imalo i humanitarni karakter. Mnogima prvi susret s kolodvorom i pravim velikim vlakom. Ovo je predivno u ovom svijetu danas kad svi trčimo, letimo. Zaista je divno vidjeti da se ovako, neko se sjetio te dječice koja nenamjerno možda nekad i odbacete i jednostavno te etiketiraju, a zapravo su samo imaju malo veće potrebe. Bravo za organizatore, brežuljci, šume, more, usjeci. Sve su to djeca vidjela na ovom izletu. Doživljaj jednog jutra trajat će puno duže. Ja se vozim sa vlaku. Ima i neki dlakavi ode u vlaku. Da, ima i Zeko u vlaku. Bio je jako uzbuđen. Ovo mu je prva vožnja u životu pravim vlakom. I cijelo jutro je pričao da hoće ići, kad ćemo ići. Nije mogao dočekati. Ja nisam Dražen Zečić, ja sam stvarno pravi komad Zeca, samo se nadam da me ne gledate kao već s njokima i s tim, nego ja sam ipak domaća životinjica. Sve do Labina dalmatinskog tračnice su škripale od veselja, tuneli ječali od vriske. Uzbuđenje čini se nama djelatnicima, odnosno terapeutima, nego dječici, iako su i djeca uzbuđena. Neka prekrasna gesta, stvarno nemamo što reći. Do ovakvu sreću vidjeti na licima djece nešto stvarno prekrasno. Zato što se veselim. Čemu? Vožnji se nisam nikad vozila. I kako ti? Dobro. Malo se i ljulja lijevo desno. Da. Ljuljao se nagibni, no uskrsni je Zeko uspio pozdraviti i darivati svako dijete. A oni su ga grlili, slali mu poljupce, davali pet. Je li strašan ili je sladak? Sladak. Slatke su bile i vrećice što su ih pripremile Splitska turistička zajednica i Hrvatske željeznice. Djeca su stvarno prekrasna i oduševljena, neki od njih se nisu ni vozili vlakom, tako da eto, željeli smo jedan sretni trenutak prenijeti u stvarnost. Pa pripremili smo vožnju na relaciji Split Labin Dalmatinski natrag, otprilike u trajanju nekih sati i 15 minuta, gdje tijekom vožnje uz vesele pjesmice i druženje ih zabavlja veseli Zeko, animator. Nakon prve humanitarne, Zeko Ekspres redovitu će prugu sa splitskim ališanima voziti do sredine travnja.